Evo, želimo da pozdravimo sve prijatelje širom svijeta. Ja i moj prijatelj Marko Marković, legendarna i najbolja šarija izvorne muzike. Sastali smo se malo večeras ovdje kod mene, i zbog nas, a i zbog vas. Evo, Markane, malo ćemo da popijemo. Živi, zatim, meni bio, hvala što si došao. Živjeli svi. Živjeli, živjeli. Evo, nešto ćemo zapjevat za vas, da podijelimo izvornu pjesmu zajedno s vama u dalekom svijetu, a gdje se ja nalazim. Živjeli, prijatelji moji. Ja ću te ga vidjeti sve do svoje srti.